Jeste li čuli njegove tihe korake? On dolazi, dolazi, vazda dolazi. Svakog časa i svakog stoljeća, svakog dana i svake noći. On dolazi, dolazi, vazda dolazi. Večer i hvaljen Isus i Marija. Padaj s neba, roso sveta, pjesma koju nam je uvodno izveo zbor župe Dobrog pastira, biser je hrvatske duhovne baštine još iz Strossmayerova vremena i već više od 120 godina obilježava početak svakog došašća. Srdačno vas pozdravljam, male i velike, drage Đakovčanke i dragi Đakovčani, okupljene oko ovog predivnog adventskog vijenca, kako bismo uoči prve nedjelje došašća zajednički izrazili koliko čeznemo za Gospodinovim dolaskom. Posebno pozdravljam sve naše mališane, njihove roditelje, odgojitelje i gradonačelnika Marina Mandarića, kojemu je pripala čast u pratnji vrtićaraca simbolično upaliti prvu svijeću. Ali najprije, osluškujući njegove tihe korake, dopustimo duši neka kaže: dođi Isuse. Dođi Isuse, dođi Isuse, zateci nas, iznenadi nas, dođi kad se ne nadamo, dođi kad smo zaglibili u svojim zabludama, dođi iznenadi nas, presretni nas, obrati nas, dođi Isuse, kad mislimo da te čekamo, a srce nam je puno svega, i ti nemaš gdje ući. Dođi Isuse, nemoj nas zaobići. Ti znaš da te ljubimo unatoč svemu. Dođi Isuse, jer samo ti možeš doći i ostati. Samo ti si vrijedan ostati zauvijek. A sve će proći, sve što nisi ti. Isuse, dođi. Nećemo birati razloge. Dođi jer želimo baš tebe i ništa drugo. Dođi Isuse. U radosnom raspoloženju oči dolaska djeteta koje će promijeniti lice zemlje, vijenac će najprije blagosloviti župnik župe Dobrog pastira, velečasni Josip Ivešić. Naš gradonačelnik tada će u društvu najmlađih sugrađana užgati prvu svijeću. Biće to svijeća nade, iščekivanja i budnosti, da svjetlom rasvjetlimo put Isusu do naših srca. Hvaljen Isus i Marija, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Bog nade koji nas ispunja radošću i mirom u snazi Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, počinje došašće. Bog dolazi, vazda dolazi. Došašćem primamo Isusa Krista u naš svijet. Crkva o tom dolasku govori na trojak način. O Isusovu rođenju prije 2000 godina, o Isusovu dolasku u tajstvu, u sakramentima, osobito u Svetoj Euharistiji, po kojoj je uvijek prisutan u svojoj zajednici, i o njegovom slavnom dolasku na kraju vremena. Bog dolazi i želi doći baš u ovakav svijet, svakodnevnom čovjeku, opterećenom brigama i problemima, i probuditi u svakome od nas osnaženu nadu, osnaženu vjerom. U tom duhu blagoslovit ćemo ovaj adventski vijenac i svijeće koje će nas svojim svjetlom podsjećati na važnost došašća u našem životu. Pomolimo se. Svemogući Bože, radosno iščekujemo dolazak Tvoga Sina među nas. Njegovo je svjetlo sjajilo u svakom trenutku ljudske povijesti. Pogledaj svoju crkvu okupljenu na početku milosnog vremena došašća. Pošalji svoga duha i blagoslovi ovaj vijenac i ove svijeće koje ćemo paliti kao znak svoje gorljive čežnje za susret s tajstvom rođenja Isusa Krista. Daj da se paleći ove svijeće u svakome od nas, u našim obiteljima i u cijeloj našoj zajednici umnaža svjetlo vjere, život milosti i žar milosrdne ljubavi, kako bismo bili spremni za Kristov dolazak u slavi i za ulazak u njegovo kraljevstvo svjetla. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslavljamo adventski vijenac. Našim malim svjetlima tražimo Božje svjetlo. Budući da smo za ovogodišnje došašće odabrali temu za zvijezdom do Betlehema, pred očima nam je, dok palimo svijeću, zvijezda kršćanskog života, Evanđelje. U skladu s porukom Lukina Evanđelja koje ćemo čuti, prvoj svijeći dajemo simpatično ime, Budilica. Njezina svjetlost će nas buditi da primijetimo znakove koji navješuju Kristov dolazak i ljude s kojima živimo. Prvu adventsku svijeću budnosti i nade upalit će gradonačelnik Marin Mandarić.